Poštovani gledatelji, želim vam dobru večer. Gledate emisiju Mirakl, 631. izdanje emisije Mirakl, velika brojka, velika i tema. Mi ćemo večeras govoriti u 631. Miraklu o hrvatskom gospodarstvu, još bolje rečeno o kolapsu hrvatskog gospodarstva, kako bi mnogi rekli, i kako zapravo tematski i otvaramo ovu večerašnju diskusiju. Diskusija je ozbiljna jer je stanje ozbiljno. Mnoga predviđanja govore zapravo u prilog tomu da Hrvatska u ovom trenutku, bar kada je u pitanju gospodarstvo, gospodarska ekonomija, još plovi nemirnim vodama i ne zna kako i na koji način izaći iz tih voda i uploviti u nekakvu mirniju luku, a kamoli da bi govorili o nekakvom prosperitetu. No, da ja ne bi puno duljio, mislim da mi je čast i zadovoljstvo nakon zaista skoro mogu reći dosta vremena, ugostiti večeras dragog gosta i uvijek kvalitetnog komentatora, čije se mišljenje, koje je uvijek jasno, eksplicitno i nedvojbeno, poštuje čak i u neprijateljskim redovima, ako tako mogu reći. Dakle, sama večeras ugledni splitski poduzetnik i hrvatski, gospodin Hrvoje Marušić. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli u Mirakl. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima TV. Nećemo plakati za lošim rezultatom trenutno nogometne reprezentacije. Neće. To će nama vjerojatno dignuti. Ipak je to samo zabava. Da, ipak je to samo zabava. Mi ćemo se baviti ozbiljnim temama. Naime, nismo se vidjeli negdje od izbora, od lokalnih izbora, znači prošlo je 4-5 mjeseci otprilike. Skoro pola godine, da. Puno se toga promijenilo. Jedna od stavki koja se promijenila je to da niste više u HUP-u. Što je razlog? Pa statut. Jednostavno rečeno, ja sam 2 mandata bio predsjednik HUP-a i statutarna odredba je takva, odnosno statut HUP-a je Hrvatske udruge poslodavaca, da predsjednik HUP-a se može biti maksimalno 2 puta, s čim se apsolutno slažem i to je u redu, da ne ispadne da jedan čovjek ko u gospodarskoj komori, recimo, može biti od stoljeća 7. uvijek isti predsjednik. Tako da dobili smo novog predsjednika HUP-a Dalmacije, to je gospodin Goran Prgin, Šibenčani naš, i ja se stvarno nadam da će i on dalje uspješno voditi Hrvatsku udrugu poslodavaca na području Dalmacije, kao što ja smatram da sam ja radio u prošlom periodu. Dobro, dosta ste radili i poradili na prepoznatljivosti HUP-a, Hrvatske udruge poslodavaca, pogotovo ovdje na području Dalmacije. Vašim odlaskom, ko je na gubitku, vi ili HUP? Nije niko na gubitku. HUP je velika udruga, krovna udruga hrvatskih poduzetnika i sa mnom bez mene, s Prginom bez Prgina, bez ikoga, HUP je jednostavno udruga, interesna udruga, koja je, kažem, najveća, najozbiljnija organizacija hrvatskih poduzetnika i ona će svakim danom, ja se nadam, biti sve jača, sve veća. Moj angažman u HUP-u time definitivno ne prestaje. Ja sam u vijeću članica u Zagrebu, u centralnom HUP-u, dakle, tako da ja ću i dalje raditi kao što cijeli život radim, kao što su roditelji moji radili, pa i dida, poduzetništvo, jer smatram da je poduzetništvo temelj razvoja svakog društva i da ako u društvu dobro funkcionira poduzetništvo, obrtništvo, da onda to društvo može živjeti jednim solidnim, pristojnim, civiliziranim životom. HUP je danas etabliran i u javnosti. Nadam se da će ona sva nastojanja i ideje koje ste zapravo vi kroz HUP, a koje danas čak i vidimo kod nekih ministara, zaživjeti. HUP će se sigurno, kako vrijeme bude odmicalo, razvijati, no ja bih ipak da se zadržimo više na gospodarskim temama i onim problemima koji su aktualni u ovome trenutku. Ipak, kada govorimo o aktualnostima, o situaciji u Hrvatskoj, nemoguće je preskočiti ono što zapravo cijelo vrijeme se stoji nad nama kao Damoklov mač. To je političko pitanje, to je na kraju krajeva ljudsko pitanje, to je nacionalno pitanje, to je pitanje Vukovara. Ne bih mogao da razgovarati s vama, a da zapravo ne otvorim i tu temu koja je goruća, koja nikako da se smiri. Ta famozna ćirilica u Vukovaru, dvojezični natpisi. Što je zapravo korijen toj cijeloj priči? Je li ta priča zapravo
bila potrebna, kakva je pozadina cijele te situacije? Dajte mi malo to presvijetlite. Da, ovo je emisija o gospodarstvu, međutim tema je vrlo interesantna i neizbježna. Neizbježna je praktički, mada je vrlo teška. Vrlo je teška nama Hrvatima koji jednostavno ne možemo shvatiti da naša vlada, hrvatska vlada, koja bi trebala biti hrvatska vlada, to radi vlastitom narodu, braniteljima, ljudima koji su stradali u Vukovaru. Prekjučer je u Vukovaru pokopano opet 11-12 ljudi koje su našli na nekoj farmi svinja, dakle bačene doslovno kao svinje. Sjetimo se 1991. kad su četnici u Vukovar ušli, ona crna zastava kad se vijorila, što je onaj Bradonja nosio na čelu kolone na kojoj je nešto na ćirilici pisalo. Jel? I sad ta ista ćirilica bi trebala biti stavljena valjda i na spomen ploču Ovčara i na Sajmište i svugdje gdje su stradali Hrvati. To je jedna nevjerovatna priča koja je moguća samo u Hrvatskoj, gdje vlada otvoreno radi protiv većinskog naroda, gdje jednostavno vlada ne priznaje hrvatski suverenitet i očito radi u interesu nekoga drugoga, a ne hrvatskog naroda. Ako se pozivamo na Europsku uniju, što mi često volimo reći, ako želimo europske standarde, europske norme ponašanja i kriterije, onda moramo reći javno, ja ne znam koliko to ljudi zna, neki znaju, neki ne. U normalnim civiliziranim zemljama kriterij za dvojezičnost je 50% stanovništva nacionalne manjine. Ukoliko prelazi 50%, u tom slučaju se mogu stavljati dvojezične ploče i to se naravno odnosi na one krajeve gdje nisu bili poharani ratom, gdje nisu pretrpili agresiju, gdje nisu tisuće mrtvih još okolo po šumama i ne zna se gdje su. Prema tome, u Hrvatskoj je situacija potpuno drukčija. Dakle, tu se radi o 30% nacionalne manjine koja ima pravo već na dvojezičnost i radi se o tome da je ta nacionalna manjina na Hrvatsku, na Vukovar izvršila najkrvaviju agresiju, pa rekao bi u povijesti hrvatskog naroda. Nešto nezapamćeno. I sad naša vlada pokušava nama Hrvatima objasniti da treba smiriti tenzije, da treba biti miran, hladne glave i da u Vukovaru treba biti ćirilica. Dok gospodin Pupovac, mrtav hladan na hrvatskoj televiziji, prijeti vatrom, prijeti ne znam čime. Dakle, ovo je jedna totalno besmislena situacija gdje bi hrvatska vlada to, ukoliko je uistinu Hrvatska, trebala presjeći, trebala završiti tu farsu, trebala pustiti stradalnike na miru i Hrvate napokon da uživaju u vlastitoj domovini. Isti ti Hrvati koji žive u Srbiji, dakle samo preko puta Dunava, nemaju apsolutno nikakva prava. Nemaju svoje škole, nemaju svoje pismo, nemaju ništa svoje, nemaju apsolutno nikakva prava nacionalne manjine. Sud je ukinuo pravo i na radijski program. Ukinuto je pravo na radijski program od 3 sata. I sve to skupa se mora znati da Hrvati na Srbiju nisu izvršili nikakvu agresiju, a u Srbiji nemaju nikakva prava. Dok su Srbi na Hrvatsku napravili šta su napravili i daju im se sva moguća prava i vlada Republike Hrvatske otvoreno staje na stranu agresora i jednostavno dopušta da se hrvatskom narodu drugi put lomi kičma. A najgore je kad narodu slomite ponos. Kad narod bez ponosa ne može imati ni svoje ime, ni prezime, ni svoju domovinu. To što nama radi pod navodnike naša vlada, to nije dobro. Koja je svrha zapravo forsiranja tog zakona? Dakle, mora postati nekakvo logično objašnjenje. Mi govorimo da se radi o poštovanju zakona, dakle, da su zakoni ti koji se obvezatno moraju poštovati, bez obzira na bilo koju činjenicu. Zašto zapravo u istom tom trenutku nismo pokazali isti nivo poštovanja i prema zakonima koji su čak iznad hrvatskih zakona koje smo recimo potpisali u slučaju Lex Perković ili derogirali u slučaju Lex Perkovića kada su zakoni Evropske unije u pitanju, pa smo onda to kasnije mijenjali i tako dalje, kako je pritisak iz Brisela išao više ili
manje. U čemu je zapravo kvaka? Zašto se neki zakoni trebaju poštovati ili rigidno primjenjivati, a drugi ne? Ma ja bi se na gospodarstvo vratio, zamolio bi vas, ali ću za kraj samo reći jednu stvar, a to je da SDP radi svoju misiju od početka do kraja. Dakle, 1991. kad se odlučivalo o samostalnosti Hrvatske, SDP je napustio Sabor. Dakle, tad su oni dali signal da ne žele Hrvatsku i da ne žele da Hrvatska bude samostalna i neovisna država. To je činjenica, ja sad ne insinuiram. Isto tako je Račan, njihov lider, dakle 2001. godine upravo promijenio taj zakon gdje je sa 50% nacionalne manjine smanjio na 30% i omogućio u mnogim mjestima, pa i u Vukovaru, u gradu heroju, gradu pijeteta svih hrvatskih žrtava, da nam se praktički narugaju i stave jedno takve ploče na zid. Naravno da nije problem u ćirilici, ljudi moji. Sad će oni reći kakve veze ima ćirilica, kakve veze ima kineski jezik, kakve veze ima španjolski jezik. Nije stvar u ćirilici, stvar je u principu, stvar je u ponosu, stvar je u redu, stvar je u slijedu. Jednostavno, to je bila agresija na Hrvatsku, 1000 žrtava je još po šumama, nisu nađeni, nisu istraženi. Oni koji su to radili, neki i po Vukovaru slobodno još šetaju, abolirani su od svake krivnje, a nameće se stalno krivnja hrvatskom narodu. Hrvatski vojnik preko hrvatske granice nije ispalio niti metka. Prema tome, ovo što nam se radi, ovo nije dobro i ja i ovim putem, kako mislite da će ako ta dođe situacija... do hrvatske vlade, stvarno ih pozivam da se urazume i da ako nisu u stanju voditi Hrvatsku državu koju 1991. nisu željeli i nisu htjeli da nas puste na miru, mi ćemo znati kako ćemo je voditi, kako ćemo u njoj raditi i kako ćemo u njoj živjeti. Ovo prelazi svaku mjeru dobrog ukusa i pristojnosti. Kako mislite da će zapravo ova situacija završiti? Je li postoji mogućnost nekog kompromisa? Je li zapravo kompromis rješenje? Mislim da je Hrvatima kompromisa dosta, da Hrvati na kompromis spremni nisu. Mislite da stožer neće odustati od svojih zahtjeva do kraja? Ja se nadam da neće i ja mislim da ne treba odustati. I zašto se naši ratovi stalno vode dalje, jer nikako da podvučemo crtu i završimo tu priču. Da smo mi 1991. kad je SDP napustio sabornicu, tu stranku izopćili iz političkog života Hrvatske, onda bi danas slika politička u Hrvatskoj izgledala drugčije. SDP je pravni slijednik Komunističke partije Jugoslavije, naslijedili su njihov žiro račun, njihovu imovinu, njihov način ponašanja i njihovo jugoslavenstvo. I jednostavno Hrvatska kao takva njima je došla slučajno, što je Milanović u nekoliko puta i slučajno ili namjerno rekao da je Hrvatska slučajna država. Prema tome, ovo sve što govorim su činjenice, to su njegove riječi i to je tako. Ako neko misli da nije tako, neka me razuvjeri. Naravno da ne može. Prema tome, Hrvati trebaju jedan put ustrajati do kraja, riješiti situaciju i da budu svoji na svome. Ovo nije nikakva kampanja protiv Srba. Srbi u Hrvatskoj, velika većina su časni, pošteni ljudi. Puno ih poznam, u Hrvatskoj vojsci su bili, branitelji su bili i kapa do poda tim ljudima. Dakle, moramo razlikovati velikosrpsku ekspanzionističku politiku i srpski puk u Hrvatskoj koji apsolutno ima kvalitetan i vrlo dobar suživot sa svima ostalima u Hrvatskoj. Što pokazuje zapravo i ostale općine po Hrvatskoj u kojima zapravo sve ove godine i gdje su table bile nije bilo nikakvih problema. I kojih još ima i dalje, no eto, Vukovar je zaista jedno mjesto koje zaslužuje, i što je logično, da bude jedan grad posebnog pijeteta svih nas, jer mislim da je zaista iluzorno govoriti bilo što drugo osim toga. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Mirakul. Naš večerašnji gost je gospodin Hrvoje Marušić, naš ugledni poduzetnik. Mi ćemo pomalo iz ovih tema koje su nezaobilazne, preći zapravo na nezaobilazne gospodarske teme. Upravo se u Saboru zapravo danas vodila jedna interesantna rasprava koja je na neki način i nejasna. Zapravo bila je riječ čak i o
tome koliki je deficit, pa se dolazi čak do 16, do 17 milijardi da je deficit. Sve to skupa, s druge strane, vlast ili Ministarstvo financija tvrdi da je to daleko manje. Naravno, jednom prosječnom gledatelju, jednom prosječnom slušatelju, građaninu Hrvatske nije uopće jasno. Je li, mislim, razbacuje se milijardama kao da je to kutija šibica. S druge strane, stalne su prozivke ministra Linića. Kako vi zapravo ocjenjujete to stanje svijesti zapravo vlade, pogotovo u odnosu na gospodarsku i financijsku situaciju ili ti ga krizu u Hrvatskoj? Pa kao i u prethodnoj priči, vlada se tu ponaša dijametralno suprotno onome kako bi se hrvatska vlada prema hrvatskom poduzetnicima, poduzetništvu uopće trebala ponašati. Dakle, vlada jednostavno cijedi limun kojega više nema. I gdje su mnogi propali, gdje su mnogi na koljenima, na aparatima dišu, građevinska operativa je u kolapsu, poduzetnici su na rubu egzistencije. Kad kažem poduzetnici, onda mislim i na radnike, jer radnik radi kod poduzetnika. Poduzetnik i radnik su jedna neprekidna simbioza, dva tijela, jedno bez drugoga ne može. Prema tome, ova vlada radi najveći grijeh kad stvara od poduzetnika klasne neprijatelje. Opet kažem u onoj staroj komunističkoj maniri, svaki poduzetnik se bogati na grbači radnog naroda. To su floskule i teorije koje su davno iza nas i u možda nekim feudalnim društvima davnih godina su bile aktualne. Moderno poduzetništvo je apsolutno jedna suradnja neizbježna između radnika i poslodavaca. Poslodavac bez radnika ne može, radnik bez poslodavca isto ne može. Svak u demokratskom društvu ima pravo biti poslodavac, ima pravo biti radnik. Stvar je osobnog izbora, nije stvar ni osobnog bogatstva, ni bilo čega drugoga, stvar je odluke, životne odluke. Neko može reći ja ću se šišati na kratko, neko može pustiti dugu kosu. Ne možemo privilegirati ni jedne ni druge zato jer neko ima kratku, neko dugu kosu. Poduzetnik može biti svak ko se u to upusti. Zato vam danas ne treba novac, ne treba vam ništa posebno osim kvalitetne ideje. E pa ima ljudi koji imaju ideju pa oko sebe okupe ljude koji realiziraju tu ideju i imamo ljude koji žele biti dio nečije ideje, nečijeg tima. I to je potpuno jasno i to je legitimno. Vlada to ne može prihvatiti. Jer jednostavno žive u jednom prošlom vremenu, u doba socijal komunizma, dogovorne ekonomije, što najbolje se reflektira kroz našeg ministra Slavka Linića, koji jednostavno poreznom presijom misli da će napuniti proračun. I svaki put doživi debakl i svaki put ide iz početka i ponovo unosi nemir među poduzetnike, radnike. I jedna teza koja je vrlo malo se koristi u javnosti, poduzetnici jedini pune proračun. Hrvatska može živjeti na dva načina, od punjenja proračuna poduzetnika ili kreditnim zaduživanjem. Nažalost, naš ministar se odlučio za kreditno zaduživanje. Mislim, neću komentirati činjenicu da po nekim anketima, bar tako vane govore, da je čudna zemlja u kojoj je popularan ministar financija. Odnosno poreznik. Gledajte, ali zašto? On kaže ministar financija je popularan. Popularan je jer se ponaša kao Robin Hood. On glumi Robin Hooda, uzet će bogatima, daće siromašnima. Ovdje nema bogatih i siromašnih. Ovdje ima hrvatski narod koji želi normalno živjeti. Ne želim uopće kritizirati njega kao njega. On je na toj poziciji. Možda bi neko na njegovoj poziciji možda bio i drugačiji, možda ne. To sad nije bitno. Ali percepcija je bitna. Dakle, govori se, kada govorite o ovoj situaciji, onda se govori kao on to mora napraviti zato što mora srediti stanje, on sređuje stanje. Je li stanje toliko neredno ili neuredno u Hrvatskoj da se na takav način sređuje? U čemu je kvaka? Mislim, zaista, ja vam iskreno govorim, vi jeste u biznisu, vi ste gospodarstvenik, ali ja govorim u ime građana kojima zaista nije ništa jasno šta ko koga sređuje, zašto sređuje, ko kome utajuje, ne utajuje. Ja ne mogu reći da ministar financija apsolutno nije u pravu. Dakle, ministar financija je u pravu do određene granice.
Ali koja je to granica? Granica je ta gdje je htio uvesti porezni red, gdje je htio uvesti fiskalizaciju, gdje je htio uvesti... I to se vidi da je dobro. Naravno da je dobro. Dakle, ja ne kritiziram ono što je dobro. Ja ću ga javno i pohvaliti. To nije sporno. Meni nije problem nekoga javno pohvaliti. Bez obzira iz koje on bio stranke, pokreta, udruge, ne udruge, pojedinac. Dakle, on je napravio dobro do one razine gdje pokušava uvesti red u kontroli prometa roba, usluga i novca. I to je u redu. Nismo za crnu robu, nismo za švercera, nismo... Ja kao poduzetnik 25 godina, kao bivši čelnik HUP-a, apsolutno stalno se zalažem da poduzetnik je samo onaj koji uredno izvršava svoje obaveze. I plaća porez. Tako je. Svi drugi se ne mogu nazivati poduzetnicima. Oni su tu zalutali i podržavam ministra da takve odstrani iz poduzetništva, radništva i svega drugoga šta u to ide. Dakle, poduzetnik svoje obaveze mora izvršavati. Kad smo to riješili, kad taj čovjek to radi, kad ta tvrtka to radi, sad dalje o toj tvrtki moraš brinuti na način, ne da nema veze kako će biti s njom. Gdje Linić griješi? Linić je uveo zakon da se u roku 60 dana moraju računi među tvrtkama plaćati. To je u redu, to je fantastičan zakon. Čestitam mu. Zašto ga ne provodi? Nije ga u stanju provesti, ne želi ga provesti, nije ga briga. Kaže, bakćite se sami sa sobom, između sebe se glođite, pazite s kim radite, pazi s kim radi, pazi molim, tako je firma legalna, zakonski osnovana. Ako ja platim porez, onda očekujem i od te države koje sam platio porez da štiti moje interese. Dakle, nisu oni tu da kupe harač. Ne može se on kao janjičar ponašati. On mora pružiti uslugu za ono zašto sam ga platio. Ako sam platio porez i PDV, porez na dobit, sve prireze moguće, sve što treba platiti, onda tražim od ministra financija da mi osigura naplatu potraživanja. Šta se događa? Mnogi poduzetnici su propali ni krivi ni dužni upravo zato što vlada ne provodi taj zakon o naplati u 60 dana. Ja vama isporučim robu vrijednosti 100. Na to platim PDV u roku 30 dana, moram platiti. Naplatio robu, ne naplatio robu. Dakle, 25 moram odmah platiti u Ministarstvo financija. I to je u redu, to niko ne spori, to tako mora biti. Taj račun mi ide u bilancu dobiti. Dakle, meni je 100 dobit. I stoga moram platiti porez na dobit koji je apropo najveći u Europi. Jel? Isto kao što je PDV drugi, samo imaju Mađari veći PDV od Hrvata. Svi drugi su daleko ispod te stope PDV-a. I kad ja to sve poplaćam, dakle, ja još nisam uprihodio novce, a 50% mi već fali. Ja ne uprihodim te novce, nikome ništa. Ministra financije, vladu našu nije briga što meni moj dužnik nije platio. Dakle, ničim me ne štiti. Ja mogu to dati na sud i za 10 godina se nadat nećemo dok ta firma propadne 54.000 puta. Prema tome, on mora držati balans. On mora imati poreznu presiju onakva kakva ona treba biti i mora omogućiti poreznom obvezniku da naplati svoja potraživanja kako bi mogao izvršavati svoje obaveze. On se ponaša janjičarski. Dakle, ti meni daj moje, a ti už propast, krepat, umrit, iscidit, baš me briga. Ima druga budala koja će doći ponovo raditi tvoj posao pa ćemo cijediti njega. Pa sad ih je iscijedija toliko da više nema šta. I greška velika, podizanjem poreza, stalnim podizanjem poreza dovodi u problem postojanje Republike Hrvatske, jer u dogovornoj ekonomiji linearno podizanje poreza znači i linearno punjenje proračuna, jer je dogovorna ekonomija i brojevi su u startu fiksni. Ovdje ih nema. Ovdje što je porez veći, to je prihod u proračun manji. Zašto? Zato jer kapital bježi tamo gdje su porezne presije manje i u poreznoj politici manje znači više. Dakle, šta je manji porez? Najrazvijenije države na svijetu imaju najbolju, odnosno najmanju stopu poreza. I rade veliki obrtaj, imaju velike investicije i savršeno i fantastično pune proračun. A država je dužna osigurati naplatu potraživanja. Kad to država osigura, onda ćemo mi poduzetnici moći početi normalno funkcionirati. Mi funkcioniramo u izvanrednom stanju cijelo vrijeme pod presijom porezne uprave, financijske nekakve policije, ne policije, čega li ne, i straha hoće li nam naš dužnik platiti robu. Nama niko ne jamči naplatu robe. Ni ta država koju tako bogato plaćamo
tako bogato financiramo, nije u stanju osigurati nama naplatu potraživanja kako bi poduzetnici funkcionirali i živjeli i mogli redovno isplaćivati ono što ministar financija pred njih stavlja. Ponovo ću ponoviti, to što pred nas stavlja ministar financija je u redu. Niko ovdje ko je normalan neće reći ja ne želim plaćati porez, ja neću plaćati porez, neću evidentirati promet roba i usluga. Sve to treba raditi i to je Linić dobro napravio. Ali da bi to mogao provoditi, on mora osigurati naplatu potraživanja. Bez toga poduzetnike će uništiti. Poštovani gledatelji, nisam vas htio prekidati. Ovo je zaista bila jedna misao koju ja sam vas isto pozorno slušao i zaista se ušao u srž problema. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Mirakul. Mi večeras otvoreno govorimo o gospodarskoj situaciji, financijskoj situaciji u Hrvatskoj s uglednim poduzetnikom gospodinom Hrvojem Marušićem. Gospodine Marušiću, kakav je zapravo odnos između javnog i privatnog sektora i kakva je zapravo pozicija javnog sektora u Hrvatskoj? Kakva je njegova potencijal? Pa u Hrvatskoj postoje dva svijeta, dva paralelna svijeta. Jedan je privatni, drugi je javni. Dakle, sve ovo privilegije koje ima javni, to u privatnom ne postoji. Dakle, sam gradonačelnik Splita je neki dan javno rekao na televiziji, što me ugodno i iznenadilo, da je priznao, i na tome mu svaka čast, jer je to stvarno tako, da je čovjeka iz javnog sektora, odnosno konkretno iz Banovine, nemoguće otpustiti. Ja nisam za otpuštanje, za tjeranje i za bilo što drugo. Ali je isto tako činjenica da ako neko radi loše, da mu vi ne možete ništa. Teško mu možete i u privatnom sektoru, jer zaštita prava je takva da štiti i koga treba i koga ne treba. Tu nema jasne crte dokad se nekoga može štititi, a kad taj neko ko je štićen u biti ne bi trebao biti više štićen jer je prešao svaku mjeru pristojnog ponašanja. Privatni sektor financira javni sektor. I sad dolazimo do nonsensa gdje jednostavno taj privatni sektor grca u svim problemima mogućima, snalazi se kako može i zna. Malo prije smo o tome pričali, dok u javnom sektoru većina ljudi želi se zaposliti u javnom sektoru jer se tamo osjećaju zaštićeni i misle da im niko ništa ne može. A u biti je to točno tako. Zašto? Jer niko u javnom sektoru ne snosi odgovornost za ništa. Ni za propust, za neučinjeno, nepoštovanje rokova. Dakle, niko u administraciji državnoj na bilo kojoj razini nije snosio odgovornost. Da ne kažemo da nije ostao bez posla. Zato što svoj posao nije odradio na vrijeme ili ga odradio kako treba. Ja ako ne do 30. u mjesecu ne izračunam PDV i ne platim ga, ako ne platim porez na dobit na kraj godine, ako ne platim radnicima na vrijeme plaću, ima 50 i nešto radnika u svojih par firmi, onda sam ja u velikom problemu i trebam biti u problemu. Naravno da to moram napraviti i ja to radim. Ali kad ja u neku državnu instituciju ili moj kolega pošalje neki upit, zahtjev, traži nešto, onda mu taj činovnik ne mora odgovoriti nikad, može mu odgovoriti nešto bez veze, ne mora, jednostavno mu se uopće javiti. I taj činovnik nikad neće snositi odgovornost za to što nije učinio. Dok takav način rada vlada u javnom sektoru na uštrb privatnog sektora, a privatni sektor hrani taj javni sektor, dotad je situacija u Hrvatskoj antipoduzetnička, negativna i dotad će ljudi koji idu linijom lakšeg otpora pokušavati raditi u javnom sektoru, ne vidjeći da će se to sve urušiti jednog dana i da će propast kao kula od karata, jer jednostavno takav javni sektor, ovoliko općina, županija, svega skupa, o tome sam 100 puta pričao, neću ponavljati više. Svi znamo da Hrvatska ima preko 550 jedinica lokalne samouprave, da to nema ni jedna država u Europi koje su veće od nas po 20-30 puta. Imaju puno veće proračune. Dakle, poanta cijele priče je da u Hrvatskoj postoje dva svijeta, jedan javni, jedan privatni.
poanta cijele priče je da ovih dana, odnosno zadnjih skoro 15 dana, u Americi javni sektor nije dobio plaću. Da. I često se spominje da zapravo 500.000 ljudi koji rade u javnom sektoru u Sjedinjenim Američkim Državama zapravo su u problemu jer ne primaju plaću. A zapravo niko u nas nije prokomentirao činjenicu koja je upravo sad rečena. Na 316 milijuna stanovnika je 500.000 ljudi u javnom sektoru. A u nas je 4 milijuna stanovnika i 350.000 ljudi u javnom sektoru. Dakle, niko nije to prokomentirao. Eto ga, to je taj paralelni svijet. To je fascinantno. Pa to nije fascinantno. Znači, 500.000 ljudi na 316 milijuna, a u nas 350 na 4 milijuna. I zamislite, Amerika je u pitanju za ti 500.000, hoće li platiti? I uz ovakvo gospodarstvo koje je tako kako je, očekuje javni sektor da funkcionira bez treba prekopa. upozoriti da u Americi u javnom sektoru kad ideš raditi, uhvate se svi za glavu, zbilja nisi nigdje drugo mogao naći posla, jer su tamo plaće najniže, za razliku od hrvatskog javnog sektora, gdje ljudi svi misle da moraju dobiti odmah Audija, 20.000 kuna puste kartica, radeći u nekakvim agencijama i tako dalje. Recite mi, gospodine Marušiću, jesmo li mi normalni? Ja vas to moram pitati, s obzirom da ste malo prije rekli da smo u tržišnom gospodarstvu. Nisam ni psihijatar, ni psiholog, ali činjenica da idemo krivim putem i da ovu državu vode ljudi... Je li to moguće nositi toliko ovu državu u ovom trenutku vode ljudi koji o gospodarstvu, poduzetništvu, ma ne da nemaju blage veze, nego njima je to ko da govorimo o ne znam, nekoj galaksiji udaljeno milijone svjetlosnih godina i kako se tamo živi. Dakle, oni jednostavno po svom minulom načinu života, oni dolaze iz jedne sfere komunizma, kvazisocijalizma i oni jednostavno ne mogu prihvatiti tržišno gospodarstvo. Na kraju krajeva, opet kažem, pravni slijed SDP-a je od komunističke partije pa do danas. Mi smo posljednji bastion komunizma u Europi. Ja se nadam da će nam Europa u tome pomoći, da zadnju komunističku vladu u Europi jednostavno promijenimo. Znači, mi baštinimo, što biste vi rekli. Dobro, tekovine. To su pravne činjenice, jer takav je pravni slijed i ne može ga se prekinuti, ne možemo se praviti ludi. Ja baštinim pravne stečevine i pravni slijed moje obitelji, tako SDP, jednostavno preuzeli su njihove žiroračune, njihove objekte, njihov način ponašanja, sve njihovo su preuzeli od komunističke partije Jugoslavije. Prema tome, oni se dan danas tako ponašaju u tržišnom gospodarstvu, oni se apsolutno ne snalaze, oni o tome nemaju blage veze. Sada ima jednu priču koja je vezana za autoceste. To je vrlo interesantna priča. Naime, ljudi koji su ove godine bili u gostama kod nas, imao sam prilike razgovarati s njima, su oduševljeni našom autocestom, odnosno jeftinoćom naše autoceste. I rekli su da smo mi fantastično jeftini, na što sam ih ja pogledao ovako blijedo, pa mi nije bilo jasno kako to da smo mi tako fantastično jeftini kad mi se čini da baš i nismo tako jeftini. Oni su rekli da smo mi zaista fascinantno jeftini, jer za razliku od nas, Slovenci su jako skupi. I ja sam tražio da oni meni objasne to. I onda su mi oni rekli da onaj mali komadić Slovenije, koji morate proći, zapravo morate kupiti vinjetu, koja je u prosjeku jako skupa za nekog ko samo jedanput prođe. Ali je zato jeftina za Slovenca koji kupi jedanput vinjetu pa se cijelu godinu može voziti s tom jednom vinjetom. Za razliku od Hrvatske, gdje se mi hvalimo kako na autocestama zarađujemo puno od turista, a zapravo ne zarađujemo puno od turista jer oni samo jedanput prođu, njima je to jeftino. Ali Hrvati koji bi se trebali voziti cijelu godinu hrvatskom autocestom zapravo plaćaju non stop tu veliku cijenu. Dakle, Slovenija, kada podvučemo, od turizma u Hrvatskoj, slovenski komadić autoceste zarađuje više nego ova cijela naša autocesta na našem turizmu. Opet vam moram postaviti pitanje, jesmo li mi normalni? Meni je velika muka slušati opet naše genijalce iz gospodarstva naše vlade koji sad žele te autoceste, kako su oni to fino smislili priču, monetizirati. To je Čačićeva ideja, još jedna od genijalnih njegovih ideja, veleumnih, i oni će gotove autoceste koje uprihođuju određena sredstva gdje radi veliki broj ljudi. I ko je platio hrvatski porezni obveznik? Tako je, dat nekome za nešto. Svak normalan, zato kažem, to je njihov taj recidiv socijalizma gdje se oni tome ne mogu oduprijeti nikako. Oni ne znaju upravljati imovinom. Oni to jednostavno nemaju, taj genetski kod. Ako ćete dati u koncesiju autocestu, ja sam prvi za to da se da u koncesiju autocesta od Ploča do Dubrovnika. Odmah.
trasa autoceste, pripremit ćemo vam dokumentaciju, izvolite izgraditi autoceste To se tako i radi. i onda baštinite ju dobijete 50 koncesiju. godina Da. i uprihođujte. Tako da, taj način koncesioniranja da. Zamislite da ja kažem sagradite mi školu, sagradite mi zgradu, sagradite mi sve i onda mi je predajte u nekakvu monetizaciju. Ako To je ćeš koncesiju, školetizacija. Marušiću, Ili evo ti, Marušićizacija. plac, pa sagradi sebi ako hoćeš i plaćaj koncesiju. Ali ne možeš nešto što je gotovo dobiti u koncesiju, a da je ta koncesija samoj državi profitabilna. Dakle, ona nije gubitaš. Ona je gubitaš ukoliko se s njom loše upravlja, ali autocesta ne može biti gubitaš. Ona mora biti profitabilna i je profitabilna. Samo je pitanje ko i na koji način njome upravlja. Prema tome, koncesionirati autoceste, apsolutno da, ali trase koje za sada ne postoje. Ove koje postoje, država mora brinuti o njima i od toga puniti proračun. Monetizacija, kakva je zapravo svrha? Je li u krajnjoj konsekvenciji kao svrhu imamo nešto na čemu bismo mi trebali zaraditi ili je zapravo svrha da na kraju se događa ono što se događa i na autocesti Zagreb-Macelj, da zapravo koncesionar, ako mu te godine nije predviđen onoliki plus koliki je bio predviđen kada su bila zlatna vremena i potpisivao se ugovor 2008. zapravo hrvatski porezni obveznici njemu moraju nadoknaditi iz proračuna tu razliku. Užas. Mislim, monetizacija... Što mi zapravo plaćamo već sada. Dakle, imamo taj primjer, to je živi primjer. Ja ponovo samo mogu reći, dakle, ukoliko se oni ovom monetizacijom priznaju u biti da nisu u stanju upravljati državnom imovinom, bez obzira koliko ona kvalitetna, vrhunska i profitabilna bila, ova vlada nije u stanju upravljati profitabilnom imovinom Republike Hrvatske. I zato je se žele riješiti. Žele se riješiti da bi trenutno pokrpali nekakve financijske rupe koje bi otvaranjem investicijskog ciklusa u Hrvatskoj bile toliko male i mižerijaste da bi se sutra smijeli sami sebi. Pokretanjem investicijskog ciklusa izravno ću vas ogromni novci bi se prilili u Hrvatsku. Izravno ću vas pitati, je li se ovo se radi, dakle, monetizacija, Croatia osiguranjetizacija i poštanska banketizacija. Tako, to je sve isto. Je li se to radi da bi se imalo za plaće i penzije u 11. i 12. mjesecu? Vrlo izravno vas pitam, zbog toga što nekoliko već ozbiljnih izvora je dovelo u pitanje. Ja sam već odgovorio na to pitanje, dakle to je potpuna nesposobnost vlade da upravlja profitabilnim vlasništvom Republike Hrvatske. Ovo je osiromašenje Hrvatske na jedan način koji se ne može uspoređivati sa privatizacijom 90-ih, koja je provedena stvarno kriminalno, jako loše i o tome uopće ne bi pričao, to je užas. Ali ovo sad, ako smo se naučili pameti na nekim greškama od prije, zašto ponavljamo iste greške i 3 izuzetno profitabilne djelatnosti u Hrvatskoj predajemo za šaku novaca s kojima ćemo moći preživjeti 2, 3, 5 dana ili mjeseci, nije bitno. Ekonomski fakultet je izračunao da prodajom Croatia osiguranja i poštanske banke imamo novaca za 3 dana života. Krasno, da. Znači, ali to znači se opet svodi na zajednički nazivnik onog što sam rekao. Dakle, država s ovim javno priznaje da nema ljude koji mogu upravljati imovinom u vlasništvu Republike Hrvatske. Oni to ne znaju. Kako komentirate Marasov prijedlog, dakle ministra Marasa, za ukidanje obvezne članarine Hrvatskoj gospodarskoj komori? O tome ja govorim, ima 20 godina, apsolutno ga podržavam u tome. To je dobra ideja ministra Marasa, poduzetnici će sigurno podržati tu ideju i smatramo da komora, ne komora, nego niko ne smije imati monopol. Tržišno gospodarstvo ne poznaje monopol. Tako piše u knjigama. Prema tome, naši bi do jedne razine tržišno, a od neke razine dogovorno. Nema. Ili smo tržište, ili smo dogovorna ekonomija. Bogu hvala smo tržišna, ali pod čizmom. Što će se onda dogoditi sa Hrvatskom gospodarskom komorom ako ne bude imala takav izravni izvor prihoda koji je redovan? Pa znate šta, to je njen problem. I uopće me ne zanima šta će se s njom dogoditi, jer niti njih ne zanima šta se sa mnom događa. Prema tome, što bi se brinija za njih? Oni moraju podijeliti dobre plaće svaki mjesec. I kupiti par slika i svježe cvijeće imati na stolu. Hrvatska udruga poslodavaca pokriva 4 dalmatinske županije. Radimo na tom prostoru, na tom području, nalazimo se u prostorijama od 140 kvadrata u gradu koje smo sami sredili i za sve 4 županije imamo 2 profesionalca koji vode HUP.
a HUP direktno sudjeluje u tripartitnom tijelu GSV, Gospodarsko-socijalno vijeće, dakle i u županijama pri Vladi Republike Hrvatske, koordinira rad poslodavačkih svih mogućih podudruga, granskih udruga, sekcije i tako dalje. Imamo 2 profesionalca na razini županije. Samo županijska Splitska gospodarska komora koja ima velebnu zgradu na rivi ima oko 45 zaposlenih, samo u Splitu. Gdje je Šibenik, Zadar, Dubrovnik. Prema tome, to je razlika između tog javnog i privatnog sektora. To se najbolje vidi kroz Hrvatsku gospodarsku komoru i kroz Hrvatsku udrugu poslodavaca. Dakle, mi s 2 čovjeka obradimo sve 4 županije i stignemo biti aktivni u GSV-u i sve gdje treba biti, za razliku od komore koju moramo prisilno plaćati, a od nje povratne nikakve koristi nemamo. Ali baš nikakve. Možda pojedinci da, ali onda nek oni ostanu članovi te komore. Ja nemam ništa protiv. Dakle, ja nisam za ukidanje komore. Ja sam samo da ona bude slobodna odluka poduzetnika. Hoće li biti u HUP-u, hoće li biti u komori, hoće li se formirati neka 3. udruga, 4., zašto ne? Možda ih bude 5. Ako radnik ima pravo, izbor između, ne znam koliko sindikata ima, puno. Zašto poslodavac mora biti u jednoj komori? Zašto? Nema smisla. Idemo ih, nekih bude više, pa gdje ljudi procijene da im je bolje, isplativije, da se više bore za njihove interese, bit će pri toj komori, udruzi ili već kako ćemo zvati. Dakle, svaki monopol vodi u to da ako ti je prihod zajamčen, praktički ne moraš imati nikakve rezultate rada. Pred sam kraj emisije, mislim da je to trebao biti zapravo šlag na torti večeras, a to je da mi date komentar o trenutnom gospodarskom potencijalu grada Splita. To sam ja o tome puno govorio i govorim. Gospodarski potencijal Splita je 2,5 milijarde eura. Samo grada Splita. Dakle, ako je i za Hrvatsku puno je, a to je u Splitu. Imamo projekt Splitorine, dakle jugozapadnog dijela Lore koji je napravljen kompletno, vrhunski, svjetski zadarski arhitekt, profesor Bašić i gospodin Mikulandra, splitski arhitekt, su napravili projektnu dokumentaciju. Ja kao predsjednik HUP-a prije 1,5 godina u županijskoj glavnoj sali gore sam to predočio čelnicima županije i grada Splita. Imamo zapisnik s te sjednice, svi su prihvatili projekt kao nešto što je dobro. Imamo pismo o namjere investitora, projekt je težak sam 1 milijardu eura. Potpuno realan, grad i županija ga prihvatili, sve funkcionira, vrhunski arhitekti dakle radili, HUP gurnuo kao ideju i sve u redu. Od tada do danas tu smo gdje jesmo. Imamo Marinu Dujlovo, imamo niz gradskih projekata, sve to kad se zbroji, dakle tih 2 milijarde eura nisu mogli bi mi negdje nešto napraviti pa bi to moglo rezultirati. Dakle, to su razrađeni projekti u knjigama. Dakle, razrađeni projekti, kad bi se implementirali u prostor, 2 milijarde eura kapitala bi ušlo u grad Split. Tu imate, znači, od 2 milijarde 400 i nešto milijuna PDV-a. Koliko imate radnih mjesta? Evo gdje Linić može ubirati porez. I tu ga treba ubirati, na investicijama, a ne na sadašnjem stanju daveći poduzetnike postojeće koji su još, malo im je nos iznad vode, ali neće još dugo. A u razgovorima na gradskom vijeću sa gradonačelnikom Splita, prva, druga sjednica, ne znam točno koja je bila, odmah je krenuo projekt predložen od strane SDP-a, dakle vlasti u gradu Splitu, u Trsteničkoj vali. Hotel, jedan veliki se trebao graditi, je li Andabakin, nije uopće bitno ko je investitor. Mi s ove strane stola kao oporba smo to podržali. Zašto? Pa zato jer je to investicijski projekt za grad Split. Nije ni za SDP, ni za HDZ, ni za bilo koga drugoga trećega. To je investicijski projekt gdje će novci ući u proračun grada Splita, od čega se može sutra sagraditi škola na Pazdigradu, za Boga. Prema tome, za svaki suvisli investicijski projekt ćemo biti. Gradonačelnik daje određene naznake da će projekte stvarno pustiti. Mislim, ovo je meni glupo što ja sad moram govoriti, daje naznake, kao eto nešto će se desiti. Ali ja se stvarno nadam da hoće. I vjerujem da gradska vlast u Splitu ova neće slijediti svoje nadređene partijske u smislu investicija, već da će grad Split
jednostavno pustiti te investicije da sažive u gradu, da se napuni proračun, zaposle ljudi, da se infrastruktura grada riješi. Kažem, pozitivne pomake od gradonačelnika imamo, obećanja postoje, držim ga za riječ, evo gledam ga u oči ako ovo gleda, neka pusti investicije u grad Split, svi ćemo bolje živjeti, bit će više radnih mjesta, proračun će biti puniji, ceste će biti asfaltirani, sagradit ćemo dječje vrtiće i škole. Nije predizborna kampanja, govorim ono što gradu treba. Dakle, to je jednostavno činjenica i ako se ova vlast, gdje smo mi oporba, bude tako ponašala, svim građanima Splita, pa i meni, će biti bolje. Kao što sam rekao na početku, jasni ste i nedvojbeni i bez obzira volio vas neko ili ne, mora se složiti s vama. U najvećem dijelu ovoga što ste večeras rekli, ja vam se zahvaljujem na podrobnom i vrlo jasnom i eksplicitnom komentaru koji ste dali na aktualnu situaciju, kako na državnom, tako i na lokalnoj razini. Poštovani gledatelji, dakle, samo je večeras bio gospodin Hrvoje Marušić, naš ugledni poduzetnik. Još jedanput hvala lijepo na gostovanju. Hvala vama. Hvala lijepo i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Naravno, ostanite uz program Televizije Jadran, a mi se vidimo idućeg utorka. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.